Dobrodošao u globalni kaos. S nama je naš stalni gost komentator, Emil Čić. Pozdrav slušateljima. Večeras ću predstaviti svoj program koji sam prihvatio u okviru nastupa sa autohtonom Hrvatskom strankom prava kao neovisni kandidat na listi. Ovaj moj program vezan je uz krucijalne probleme hrvatske nacije i to je ujedno i zajednički program autohtone Hrvatske stranke prava, jer ne bismo nikada mogli susresti zajedno na istoj listi da nam interesi nisu zajednički. U okviru svega toga ja sam sastavio i postavio jedan koncept o stanju hrvatske države i nacije i imam jedan temeljni program koji ću braniti u svrhu zaštite nacionalnih resursa, identiteta i nacionalnih interesa. Situacija Republike Hrvatske, kao što svakoga dana vidimo, pogoršava se na političkom, ekonomskom, demografskom planu iz dana u dan. Ova kriza koju trpimo proizvedena je umjetno i prenešena je u Hrvatsku iz svjetskih centara moći. Ta kriza blokirala je ekonomski razvoj, trgovinu, poljoprivredu i zaradu stanovništva. K tome se dogodilo da je približavanje Europskoj uniji nastalo na jedan ponižavajući način. S nizom teritorijalnih ucjena sa slovenske strane, a i taj Haški sud nesretni koji je nastupio sasvim izvan svakog koncepta pravde i razuma, zajedno sa Briselom, ponižavao je Hrvatsku i njezinu oslobodilačku borbu protiv Srbije. A k tome nam se dogodilo da je cijeli niz pravnih i upravnih vladinih odluka približavao nas je Srbiji i to nas je u cijelosti ponizilo, da je ta Srbija i dan danas četnička i ne odustaje od svojih ekspanzivnih državnih ideja. Čemu služi sve to? Kome sve to služi? Hrvatskoj i Hrvatima zacijelo ne. Svoj sam program sastavio u 10 točaka i taj program koji nastavim braniti i za koji ću se zalagati kako god ispali ovi izbori je program u stvari hrvatskih nacionalnih vitalnih interesa. Bez tih 10 točaka koje sam postavio kao svoj cilj, Hrvatskoj je nemoguće opstati i Hrvatska ne može prosperirati. Prema mojem zaključku, potrebno je zaštititi državne interese i prekinuti pristupne pregovore s Europskom unijom u cilju nacionalnih i državnih interesa. Svakoga dana vidimo kako se Europska unija ekonomski raspada sa nizom škandala koji se s time veze. Mi kao nacija moramo zaštititi plodnu zemlju i vodu, i moramo tu plodnu zemlju, vodu i more zadržati u nacionalnom vlasništvu. Nacionalno vlasništvo je iznad svih privatnih vlasništava, jer je nacija veća od nečih tuđih privatnog interesa. Gubitkom granica omogućuje se masovno naseljavanje stranaca i preuzimanje svih upravnih funkcija državnih institucija i to je ogromna opasnost za Hrvate. Moramo zaštititi naše državne institucije, naš interes, našu domovinu, vodu, zemlju, pšenicu, maslinu, sve što Hrvatska jeste. Također, svjedoci smo nesmiljene bankarske pljačke. Kuna je vezana uz deviznu klauzulu. To je nezamislivo za jednu državu koja mora biti suverena. Banke je potrebno staviti pod nadzor i zakonski regulirati. Potrebno je zakonski regulirati europske kamatne stope i investicije u hrvatsku proizvodnju, odnosno investicije banaka u Hrvatskoj treba usmjeriti u hrvatsku proizvodnju, a u tu svrhu želio bih vidjeti jednu središnju hrvatsku štedionicu koja će štititi nacionalni kapital i nacionalni interes. Potrebna nam je jedna hrvatska privredna banka koja mora po
održavati hrvatske kapacitete i štititi nacionalne interese. Pod dva, nužno je zaštititi ustavnu odredbu o zabrani sjedinjavanja Hrvatske s državama bivše Jugoslavije i ostalim državama. Mi se kroz povijest nismo borili za to da budemo ovisni o drugima i da budemo podložni drugim državama. Mi se borili za to da budemo neovisni. To je ono što se zove suverenitet. Ono to je ono što se zove nacionalna sloboda. Diplomatski odnosi sa Srbijom ne mogu biti dobri dok god se Srbija ne ispriča za genocid nad hrvatskim stanovništvom u Domovinskom ratu, a također u Drugom svjetskom ratu, jer je ona sve to započela. Velikosrpska politika u Hrvatskoj krivila je sve žrtve, i one Domovinskog rata, i onu većinu žrtava na hrvatskom tlu u vrijeme Drugog svjetskog rata. Velikosrpstvo je bilo ono koje se širilo na hrvatski teritorij i koje je izazvalo strašne nevolje, i nezamislivo je da mi ulazimo u bilo kakve zapadne Balkane i ostale državne zajednice koje forsiraju zapadni Balkan, a upravo je to što nam se događa. Također moramo zahtijevati da nas Beograd informira o sudbini hrvatskih nestalih branitelja i civila, i tužba Republike Hrvatske za genocid od Srbije ne smije biti povučena. Srbija se od hrvatskih tužbi brani na jedan bestijalan način, hapseći ljude poput Marića, Veljka Marića, koji se i dan danas nalazi u četničkom zatvoru zbog toga što je branio Hrvatsku, i to pod optužbama koje su lažne. I mi smo dovedeni u situaciju da smo nemoćni jer ne ukidamo aboliciju protiv četnika, jer ne stavljamo Srbiju u poziciju koju mora prekinuti sa svojim divljačkim ucjenama i ponižavanjima. Na trećem mjestu, u okviru hrvatske državotvorne politike, potrebno je obnoviti velike seljačke zadruge, potrebno je vratiti zemlju seljačkim zemljišnim zajednicama i stimulirati malo poduzetništvo koje je ugroženo korupcijom. Brodogradnja u Hrvatskoj treba biti nacionalni prioritet. Naši su brodovi izvrsni, ali treba ih znati prodati, i uvijek su bili izvrsni, uvijek su bili najbolji. Mi imamo tradiciju brodogradnje i mi smo preko brodogradnje otvoreni prema cijelom svijetu. To je naše blago i mi ga moramo znati štititi. Također, ribarstvo treba zaštititi proglašenjem gospodarskog pojasa. Neprekidno smo izloženi pljački i ucjenama i ništa nas ne štiti od tih pljački i tih ucjena. Na planu industrializacije treba poduprijeti tu industrializaciju u okvirima nacionalne konkurentnosti i hrvatska industrija mora biti u državnom vlasništvu. Hrvatska ima potencijale za razvitak malih privrednika i mi smo svjedoci da Hrvatska ima čak mini proizvođenje električnih automobila koji su čak visoke kategorije za trkačke svrhe. Imamo mogućnost proizvodnje mopeda, imamo mogućnost proizvodnje motora za automobil koji ide na vodu, imamo ljude koji su inventivni, ali takve ideje koje su inventivne treba znati poduprijeti. To može ići iz državne kase. Nama su potrebni naši kompetentni hrvatski ekonomisti koji nisu pitani, a koji su kvalificirani da nam dadu viziju programa ekonomske obnove. Neophodno je posvetiti posebnu pozornost zapošljavanju mlade radne snage. Budući da su ekonomske i ratne okolnosti nakon Drugog svjetskog rata demografski opustošile Hrvatsku, Hrvatska demografski propada. Treba stimulirati Hrvate da ne propada. No, sve to dovelo je do toga da više nemamo dovoljno obične radne snage za održavanje svojih kapaciteta. Došli smo u situaciju da se predlaže uvoz radne snage koja bi htjela raditi poslove koje neki Hrvati ne žele raditi. Ali ne može nam biti svejedno od kuda ta radna snaga dolazi. Za gradnju cesta, za gradnju mostova, za različite fizičke poslove itd. trebaju nam ljudi iz kulturnog kruga koji je sličan našem. Ukoliko se potvrdi da je nužno uvoziti radnu snagu,
ta radna snaga mora dolaziti iz zemalja slične kulture, mentaliteta, identiteta, koja je slična nama. Stoga prednost treba davati ljudima iz Ukrajine, Bjelorusije, Slovačke, Češke i Poljske, a mi čujemo kako naši slijepi, lijevi političari žele da nam u slijenici dolaze iz Srbije ili ne znamo kuda, iz Azije. A ako to dopustimo, onda smo dopustili rekolonizaciju Hrvatske. A to je ono što mi ne želimo. Kao četvrti problem mi imamo pred sobom zakonodavstvo i zloupotrebu zakonodavstva. Zakonodavstvo, sustav i pravni sustav u Hrvatskoj ne funkcioniraju kako treba, stoga je nužno napisati bolje, nove i logične zakone i reducirati ono sudstvo na mjeru koje je po kvalifikacijama dostupna. Ne može netko ko ne zna raditi svoj posao i dalje raditi taj isti posao. Nažalost, kod nas mi vidimo da sudstvo ne zna suditi, da se mnoge stvari odlažu u beskraj i da stvari nisu riješene kako treba. Javno bilježništvo također ne funkcionira zadovoljavajuće i ona naplaćuje previsoke cijene. Stoga sve to treba dovesti u red. U Hrvatskoj se također po zakonu ne smije dozvoliti dvostruko pravo glasa nacionalnim manjinama, jer u tom slučaju nacionalne manjine dobivaju više prava od lokalnog stanovništva, birajući svoja dva predstavnika umjesto jednog, i tako te nacionalne manjine, neke od njih, bi dobivale udvostručeni utjecaj. Tako da manjina dobiva prevlast nad većinom. To je neprirodno, to je apsurdno, to je nedopustivo. To je tim opasnije što neko od jedan dio stranog stanovništva koje bi se u buduće uselilo u Hrvatsku bi moglo tražiti ista takva prava i ugroziti nacionalnu volju Hrvata. Pod petu točku moram naglasiti da je potrebno ukinuti regionalne stranke kao što imamo u primjeru Francuske. U Francuskoj možete biti samo Francuz. Bili vi podrijetlom Crnac ili Kinez, vi u Francuskoj ne možete biti nacionalna manjina. Vi možete biti samo Francuz. U Hrvatskoj isto tako treba učiniti da po francuskom uzoru oni koji ovdje žive mogu biti Hrvati. Možete biti u društvima nacionalnih zajednica koje god hoćete, ali politički vi možete biti u Francuskoj Francuz, a politički u Hrvatskoj morate biti Hrvat. Parcializiranje nacionalnog identiteta i nacionalnih interesa hrvatske nacije ne dolazi u obzir. Moguće moraju biti samo one stranke koje imaju nacionalni predznak i nacionalni interes. U šestoj točci ja naglašavam da iseljena Hrvatska i Hrvati u domovini su jedno tijelo. Stoga Hrvati izvan Hrvatske moraju imati pravo glasovanja kao što to mora imati hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. U sedmoj točci ja naglašujem da radnička i socijalna prava moraju uključivati pravo na zdravstvenu i socijalnu zaštitu kao i pravo na besplatno školovanje. U Austriji i Njemačkoj visoko školstvo je besplatno. I kod nas mora biti besplatno kao što je bilo do prije 10 godina. A hrvatsku mladež treba usmjeriti na upis deficitarnih studija i zvanja i treba ih znati uposliti. To ne možemo ukoliko ne razvijamo vlastite potencijale. Ako je potrebno, moramo na neki način istisnuti se, ali moramo pružiti socijalnu mogućnost onima koji su nemoćni i socijalnu mogućnost onima koji su upravo došli, koji su se tek razvili. Koji su tek stasali. U osmoj točci ja branim koncepciju obnove hrvatske nacionalne obnove, hrvatske nacionalne obrane i sigurnosti države i društva, a to uključuje obnovu opće vojne obaveze. Mi smo nekada imali hrvatsku vojnu krajinu koja se dan danas studira na velikim europskim vojnim i drugim učilištama, jer je nekadašnja Hrvatska vojna krajina bila neprobojan zid za tursko osvajanje. Mi dakle imamo jednu vojnu tradiciju, a u situaciji opće nesigurnosti u svijetu mi tu vojnu tradiciju i vojnu obavezu moramo obnoviti. Kao i u Švicarskoj konfederaciji, vojnici uniformu i oružje moraju nositi sa sobom, moraju držati svoju opremu u blindiranim škrinjama pod ključem. Za tu opremu oni su odgovorni vojnim vlastima.
u nemirnim vremenima koje nas očekuju, to povećava mobilnost i vojnu organiziranost nacije i smanjuje civilne žrtve. U devetoj točci ja naglašujem da je nesposobna vlast koja je vladala Hrvatskom, a to su bili HDZ i kasnije SDP i tako dalje, su državu doveli blizu bankrota, pa bi buduća narodna vlast mogla imati velike poteškoće. Tek kad se dođe na vlast, mi možemo vidjeti kakvu je ruševinu iza sebe ostavila stranka koja je vladala. A već iz ovog što vidimo, nalazimo se pred strašnim prizorom, pred strašnim događajem. U slučaju ekonomskog bankrota Hrvatske, kakav se dogodio u Grčkoj i svojedobno u Islandu, mi moramo imati krizni stožer koji je sposoban organizirati oporavak države i snabdijevati stanovništvo hranom i pićem ukoliko dođe do općih sloma koji su nam ostavili u kombinaciji SDP-HDZ. Mi moramo biti u stanju spriječiti pomor od gladi i bolesti koji se u nekim povijesnim razdobljima događao čak i u jednoj Hrvatskoj. A može se uvijek dogoditi ponovno, ukoliko je cijeli taj svijet tako strašno uzdrman, da organizacija i obrana od takvih situacija ne postoji. Dakle, potrebno je predviđati i zauzimati se za sve one nevolje koje bi mogle nastupiti. Takav program trebao bi odobriti Hrvatski sabor. Hrvatski državni sabor, kojem treba vratiti dostojanstvo državnog sabora, nakon što su mu komunisti izbacili onaj pridjev državni. Nacija mora imati svoje vlastite zalihe životnih namirnica za izvanredne prilike i lijekove koje će cjelokupnom stanovništvu uvijek biti dostupne i po zadovoljavajućim uvjetima. U izvanrednim okolnostima Hrvatski nacionalni stožer mora biti u stanju planirati zaštitu i ratne evakuacije civilnog pučanstva. Nemojmo zaboraviti da se nad Hrvatima iz pravca Srbije neprekidno događao genocid. Događao se u Drugom svjetskom ratu, počelo je kao genocid u Drugom svjetskom ratu i završilo je kao genocid. A da bi se sve to skupa sakrilo i zakrilo, za pojam genocida su izmišljene povijesne bajke, modela Jasenovac i tako dalje, o čemu ovom prilikom ne kanim govoriti. Važno je osigurati hrvatsko civilno stanovništvo od svih mogućih napadaja i ugroza. U okolnostima osiromašenja stanovništva, država i ostale organizacije unutar države trebale bi izgubiti pravo ovrhe, to jest pljenidbe stanova i ostale imovine građana radi neplaćenih računa i neplaćenog poreza. Država ne može biti izuzeta iz krize i sve svoje smeće prebacivati na stanovništvo. Ona i tekako mora biti uskraćena u pravu naplate ukoliko je proizročila takvo stanje da ljudi nemaju od čega živjeti. Tim više što je u ovom slučaju bivša vlast i dosadašnja vlast svojom nesposobnošću sudjelovala u generiranju takve krize koje se vrše pljenidbe, što nije dopustivo. U desetoj točci svoga programa Hrvatska, po mojoj koncepciji, mora težiti političkoj neutralnosti. U sadašnjem trenutku NATO je u jednom trenutku čak poslužio kao zaštita od obnove Jugoslavije, ali to nije nikakva trajna garancija. Osim toga smo mi gurnuti u sudjelovanja u ratu u Afganistanu i tako dalje, koji se nas kao nacije ne tiču. U globalnom selu, zvanom sadašnji svijet, Hrvatska revizijom potpisanih ugovora mora osigurati svoju autonomiju pri donošenju osnovnih i operativnih odluka, načina da radi na ostvarenju neutralnosti i da kao takva konačno iziđe iz ustroja NATO pakta, jer kao što vidimo, NATO pakt nije više obrambena organizacija. Od koga ona mora braniti ovaj svijet? NATO pakt je postao napadačka kolonijalna organizacija i to smo lijepo vidjeli na slučaju Iraka, na slučaju Afganistana, na slučaju Libije, a otvara se i slučaj Pakistana. To su samo neke dimenzije suvremene povijesti i sigurno je da mi u tome ne bismo trebali sudjelovati, jer je interes Hrvatske jedino da se obrani
od ovog svijeta koji grabi, koji pljačka od tog svijeta, koji ima sumnjive interese, sumnjivih skupina. Naravno da je u našem interesu da sve te točke provedemo, kako god znamo i umijemo, i mi ćemo se morati potruditi da takve točke programa i ostvarimo, jer su sve te točke koje su dane u sažetom obliku temelj nacionalnog opstanka. Ukoliko ne uspijemo održati nacionalni interes, mi možemo iščeznuti kao nacija, ne bismo bili prvi kojima se to dogodilo. I ova bitka u kojoj sam se ja uključio je bitka za opstanak. I zbog toga sam odlučio pristupiti jednoj listi koja će se nastaviti boriti da u toj bitci za opstanak pobjedi. Pozivam vas da u svakom slučaju ovakav program ostvarite kao hrvatski narod, jer je to za naše sveopće dobro. Pozdrav domovini!